Pozdrav učenicima šestih razreda, moj ime je Tomislav, dobrodošli na još jedan sat tjelesne i zdravstvene kulture na kojem ćemo govoriti o statičkoj snazi i izvoditi vježbe statičke snage. Nakon današnjeg sata od vas se očekuje da možete opisati pojam statička snaga, da možete prepoznati ali i izvesti vježbe za razvoj statičke snage trupa, ruku i nogu i nadamo se da ćete neko od ovih vježbi koristiti za razvoj statičke snage u slobodno vrijeme. Od prije smo upoznati sa pojmom, odnosno sa motoričkom sposobnosti snaga i definirali smo je kao sposobnost dugotrajnog mišićnog rada, odnosno dugotrajnog savladavanja različitih vrsta otpora. Snagu smo podijelili na repetitivnu, eksplozivnu i statičku snagu. Statička snaga predstavlja sposobnost zadržavanja željenog položaja tijela. Kao takva, ona do izražaja dolazi u sportovima kao što su gimnastika, hrvanje i dizanje utega. Vježbe statičke snage izvode se na način da zauzmemo određenu poziciju i probamo ju zadržati određeno vrijeme. Kod takvih vježbi ne dolazi do promjene duljine mišićnih vlakana i često takve vježbe nazivamo izdržaj. Pravilnim izvođenjem ovih vježbi značajno utječemo na jačanje mišića trupa, odnosno na mišiće trbuha i mišiće leđa, koji su odgovorni za poziciju i zadržanje kralježnice, pa kažemo da ovim vježbama utječemo i na pravilno držanje tijela. Svi oni koji mogu zadržati poziciju od 40 do 60 sekundi postigli su izvrstan rezultat. Vrhunski sportaši ove vježbe rade otprilike oko 2 minute, ali nema potrebe i ovakve vježbe raditi duže od ovoga vremena. Na današnjem satu mi ćemo raditi 6 vježbi i probat ćemo se zadržati u određenim pozicijama 20 sekundi. Demonstrirat će nam Antea i Dorian. Antea će zadržavati poziciju 15 sekundi, a Dorian 20. Pa ako ne možete izdržati 20 sekundi, probajte pratiti vrijeme koje radi Antea. Pogledajmo vježbe i vježbajmo. Prva od 6 današnjih vježbi je upor prednji na podlakticama ili popularno zvani plank. Zauzimamo poziciju, u vježbu krećemo iz pozicije ležanja, postavljamo laktove ispod razine ramena i podižemo se u upor, znači oslanjamo se na podlaktice i na stopala. Cijelo tijelo zadržava ravnu poziciju, glava je u produžetku tijela, leđa se ne smije uvijati ni podizati kukove previše u zrak. Ova vježba jako aktivira mišiće trbuha, leđa. Sljedeća vježba, izdržaj u zaklonu. Ponovo iz ležanja podižemo trup, odnosno radimo zaklon, ruke su nam sa strane, zadržavamo poziciju, jako utječemo na mišiće leđa koji drže kralježnicu. Upor prednji pogrčenim nogama ili kako ga neki zovu medo. Krećemo ga raditi iz pozicije upora klečećeg. Lagano podižemo koljena od podloge i zadržavamo tu poziciju. Nadkoljenica i ruke su okomite na podlogu, a leđa ravna i zadržavaju paralelnu poziciju. Sljedeća vježba je polumost. Izležanje na leđima, pogrčimo koljena i podignemo kukove visoko u zrak. Tijelo je ravno od ramena do koljena. Moramo jako aktivirati mišiće stražnice, odnosno gluteus, i stražne strane nadkoljenice kako bi zadržali ovu poziciju. Upor stražnji na podlakticama, izležanje na leđima, postavljamo ruke na podlogu, oslanjamo se podlakticama i podižemo tijelo u zrak. Tijelo mora zadržati ravnu poziciju, glava je u produžetku tijela, nemojte gurati bradu na prsa. I posljednja vježba, izdržaj u pretklonu, prednoženjem pogrčenim nogama, izležanje na leđima, podižemo noge u zrak, prilike pod 45 stupnjeva, podižemo tijelo, odnosno radimo blagi pretklon, ruke su pored tijela, vježba jako, jako aktivira mišiće trbuha. Nadam se da ste se pripremili, da ste obukli svoju sportsku opremu
uzeli prostirku ili nekakvu deku postavili na podlogu, da možemo krenuti sa vježbanjem. Ponovit ću još jedan put. Antea radi vježbe 15 sekundi, a Dorian 20. Probajte izdržati 20, a ako ne ide, probajte pratiti Anteu. Možemo krenuti. Prva vježba je izdržaj na podlakticama. Krenuli smo. Zadržati leđa ravno. Ruke okomite na podlogu. Aktivirati mišiće trbuha, leđa i gluteusa, odnosno mišiće stražnice. Antea je završila. 5 sekundi za Dorijana i Dorijan završava. Opustite se, malo se odmorite i pripremite za sljedeću vježbu. Sljedeću vježbu radimo iz iste pozicije, ruke stavljamo pored glave, noge su na podlozi, radimo zaklon trupom, možemo krenuti, stopanjima dotičemo podlogu, u zraku je samo trup. Glave u produžetku tijela, jako aktiviramo mišiće leđa koji drže kralježnicu i dosta za Anteu. 2 sekunde i bravo. Malo se odmorite. Prije nego što krenemo na sljedeću vježbu. Sljedeća vježba je takozvana medo, odnosno upor. Prednji u klečećem položaju. Podižemo samo koljena malo od podloge. Nadkoljenice i ruke su okomite na podlogu. Leđa ravno, nemojte uvijati leđa, nemojte grbiti leđa. Zadržite poziciju, još par sekundi. Dobro. Super, opet malo odmorite. Polako se pripremajte za sljedeću vježbu. Napravit ćemo ju iz ležanja na leđima. Stavimo koljena pod 90 stupnjeva, čvrsto se oslonimo na podlogu i podignemo u zrak. Polumost, zadržati kukove u zraku, ne raditi luk, nego zadržati pravilnu poziciju, ravnu poziciju. Noge bi trebale biti okomite, evo ga, popravljaju. Dobro, Antea dosta i Dorian završava. Idemo dalje. Sljedeća vježba je izdržaj na podlakticama, znači ostaćemo u istoj poziciji, opružit ćemo noge, postaviti podlaktice lakto ispod razine ramena, podignuti kukove, može, pripremi. Sad, glava je u produžetku tijela, leđa zadržati ravno. Antea će još malo završiti. 3, 2, 1. Dobro. Dorijan, izdržite još malo. Dobro. I malo se odmorite prije posljednje vježbe. Posljednja vježba je, mislim, i najteža. Radimo predklon i prednoženje pogorčenim nogama. Jako aktiviramo mišiće trbuha. Pripremite se. Podignemo noge. Podignemo lopatice od podloge. I zadrži poziciju. Znam da je teško i vama, ali probajte izdržati do kraja. Bravo. Bravo. Čestitke i velike pohvale za sve koji su vježbali i koji su uspjeli pratiti ove vježbe. Na kraju sata možete se ocijeniti koliko ste zadovoljni sa svojim izvođenjem vježbi. Da li ste uspjeli zauzeti pravilnu poziciju, da li ste uspjeli izdržati, da li ste izdržali 15 ili 20 sekundi, da li vam je to bilo lagano ili teško za izvesti. Do sljedećeg nastavnog sata, veliki sportski pozdrav!